pozdravi za Automoto Saveza Srbije. Period miholjskog leta i dobri vremenski uslovi donose lakšu vožnju i dobru hodnost puteva, a što će sigurno iskoristiti veći broj naših građana da ovaj prvi vikend u oktobru provedu u prirodi na nekom izletištu. Zbog toga očekujemo i blago pojačan saobraćaj na izlaznim putevima iz gradova. Saobraćaj se odvija nesmetano, bez zastoja i varenih prekida, sem slabi utarnje magle koja ponavide smanjuje vidljivost i usporava saobraćaj pored reka i u kotlinama jugozapadne i zapadne Srbije. Na autoputevima nema varednih zastoja, na naplatnim rampama prolazi se bez zadržavanja, a sporija vožnja moguća je samo na delnici gdje su započeti radovi. Sada informacije o njima, a koje dobijamo od javnog poduzeća putevi Srbije. U toku su radovi na izgradnji pruge Novi Sad lebija na Sećanskom putu u Subotici, saobraćaj će do kraja novembra biti obustavljen i preusmeren na obilazne puteve. Ujedno podsjećamo da zbog radova na izgradnji brze pruge ima obustave i u mestima Novi Žednik, Bačka Topola i Mali Iđoš do 20. oktobra produžena je obustava saobraćaja zbog radova na nadvožnjaku puta Vrbas sa Savino selo. Putari su prisutni, a saobraćaj je obustavljen i na regionalnom putu Kljajićevo Telečka, obilazni putevi od Sombora vode preko Kule ili Bajmoka. Zatvoren je i most na Velikom Bačkom kanalu između Sombora i Apatina, zbog toga se saobraćaj odvija preko Prigrivice. Zatvoren je most preko Rokovog potoka zbog radova koji se izvodi na putu Petrovaradin-Sajemski-Karlovci vozila preko 8 tona ukupne mase koriste obilazni pravac Irig Ruma Novi Sad. Obustavljen je saobraćaj i u Sremskoj kamenici na izlazu ka Inđiji, gdje se također skoristi gradska saobraćajnica za obilazak ovih radova. Na obilaznici oko Beograda zbog radova, na između Surčina i Ostružnice i danas može biti usporene vožnje. Zbog radova na izgradnji regionalnog vodovoda Makiš Mladenovac obustavljen je saobraćaj između Malog Požarevca i Umčara, dok se na putu Brestovi i Kumčari vozila nizmenično propuštaju. Na magistralnom putu Topola Gornja Trnava u vremenu od 7 do 17 časova vrše se radovi na popravci kolovoza, saobraća se do kraja novembra odvijati na izmeničim propuštenjem vozila uz maksimalnu brzinu kretanja od 40 km na čas. Prema podacima dobijenih od uprave granične policije na našim putničkim terminalima nema duži zadržavanja. A ukoliko ste koristili i najmanju količinu alkohola ili neke lekove sa psihoaktivnim substancama, nikada se nemojte odlučiti za upravljanje vozilom jer i najmanja količina tih sredstava utiče na moć rasuđivanja i usporava reflekse. Ako vam zatreba pomoć na putu, naš operativni centar i telefon 1987 su vam uvijek na raspolaganju. Vozačima želimo srećen put.